Kako bi se podignula svijest o dostupnim oblicima prevencije raka i važnosti pravodobnih pregleda, predstavljena je kampanja Budim rak. Cilj je edukacijom koju drže studenti medicine u srednjim školama podići razinu informiranosti o čak 6 vrsta raka koje uzrokuje HPV. Svaki treći dan u Hrvatskoj jedna žena umire i jedna oboli od raka vrata grlića maternice. Podići razinu znanja i svijesti srednjoškolaca o prevenciji, rizičnim faktorima, znakovima i simptomima raka, cilj je kampanje Budim rak. Potiče na cijepljenje protiv HPV virusa, to imamo sve za djevojčice i dječake u dobi početka srednje škole, to je izrazito bitno da se svi cijepe, jer jedino na taj način možemo apsolutno izbjeći bilo kakve pojave raka. Važno je srušiti predrasude koje su rezultat neznanja, te zapreka u donošenju informiranih odluka o vlastitom zdravlju. U Zagrebu odaziv na cijepljenje raste i trenutačno je više od 30%. Cijepljenje je jako bitno, prevenira 6 vrsta rakova besplatno. Ja sam se cijepila isto u 8. razredu, tako da budite mrak i izbjegnite rak. Mrak projekt zapravo nastao još 2008. godine, gdje zapravo su studenti tada, današnji mladi liječnici, htjeli započeti jednu pozitivnu priču oko prevencije zloćudnih bolesti. U sklopu Mrak kampanje studenti medicine educiraju učenike održavanjem radionica u srednjim školama diljem Hrvatske. Vjeruju kako vršnjačkom edukacijom najbolje mogu doprijeti do srednjoškolaca i obrazovati ih o prevenciji i važnosti samopregleda, prehrane i stila života. 12 godina u gradu Zagrebu radimo ne samo na podizanju razine znanja i važnosti o cjepivu, nego educiramo učenike, educiramo roditelje. Roditelji su ti koji u konačnici donose odluku o cijepljenju. Cijepljenje protiv infekcije HPV-om već 4. godinu besplatno je za sve učenike 8. razreda osnovne škole, kao i učenike srednjih škola. Provodi ga školski liječnik kojemu se roditelji i učenici mogu obratiti za dodatne informacije i dogovor o terminu cijepljenja.